Na ovotjednoj skupštini Hrvatskog crvenog križa 99 od ukupno 102 člana dalo je potporu Josipu Jeliću za još jedan mandat predsjednika krovne organizacije koja, kako ističe stari novi predsjednik, od osnutka radi po istim načelima. Humanost, nepristranost, samostalnost, mi nismo vladina organizacija, mi smo nevladina organizacija, dragovoljnost, mi to sve radimo dragovoljno. Znate, ja sam 62 godine volonter. Znate, u tom poslu. Znate, nikakve, baš nikakve naknade ne primam za svoj rad. I ni ne trebam, znate, jer mi je to smisao življenja. Brođaninu Primariusu Jeliću ovo je ukupno četvrti mandat na mjestu predsjednika Hrvatskog crvenog križa u ovoj organizaciji od 1968. Kroz sve te godine jedno se, kaže, nije mijenjalo, a to je humanost građana, pogotovo u najtežim trenucima. I to me jako drži. Mi smo zaista jedan izuzetno dobar svjetski primjer koliko su spremni ljudi dati od sebe ili od sebe, znate, dio sebe ili od sebe, kažem dio sebe krvu ili od sebe nekakvu donaciju i tako dalje, dom ili nešto, baš u kritičnim trenucima. U 53 godine neprekidnog rada u Crvenom križu Josip Jelić sudjelovao je u stotinama humanitarnih projekata. Jedan mu je posebno bio važan odmah na početku liječničke karijere ustrojiti kvalitetnu mrežu dobrovoljnih darivatelja krvi u Hrvatskoj. U tome smo, kaže, i uspjeli. I mi smo 45 godina samodostatni u krvi. Što to znači samodostatni? To svi ovi oko nas dolaze nas pitati. Dolaze delegacije, kako vi to uspijevate. To znači da nitko u zadnje 45 godina nije umro zbog nedostatka krvi i da nije rodbina morala jadna tražiti. Ja kad sam bio mladi specijalista 73. godine, meni su dvoje pacijenata umrli u mojoj reanimaciji zbog nedostatka krvi. Samo zato što više nigdje nije bilo krvi. Znate. I onda sam se ja sebi zakleo. Sve ćeš učiniti da budemo samodostatni, da uvijek imamo. I od 75. mi nismo ni jedan život izgubili. Veliku ulogu odigrao je i za vrijeme Domovinskog rata. Kao liječnik, humanitarac, čak i pregovarač. 18 mjeseci smo razmijenili gotovo 2040 autobusa ljudi zarobljenih u Bosanskoj Posavini. Onda smo imali nešto što je danas ljudima nejasno vani, da smo za vrijeme rata morali operirati 35.000 ranjenih i da je za njih trebalo skupiti 1.000.000 doza krvi. I još 600.000 za ranjene civile i operirane civile. Mi smo ovdje operirali u Brodskoj bolnici 17.700 ranjenika u sedam mjeseci. 17.700. U miru i stotinama zadaća koje su se pred Hrvatskom našle do danas, Hrvatski crveni križ znao je dati odgovor od pomoći siromašnima, starijima pa sve do izvanrednih situacija, kao što je poplava u Slavoniji 2014. Na sastanku baš u Bekingskoj palači, Prince Charles je tamo predsjednik Crvenog križa, pa smo imali jedan svjetski radni sastanak i pitali su nas, mi smo raspisali apele za poplavljene. Koliko smo skupili na apel za poplavljene, mi smo rekli 9 milijuna eura. Oni su rekli, na apel, ovaj običan, da, na apel smo skupili 9 milijuna eura, 60 milijuna kuna. I do zadnje kune smo to podijelili ljudima pojedinačno. Slavonski Brod položio je najveći test humanosti i u vrijeme izbjegličke krize. Tranzitni kamp i danas je primjer kako zbrinuti izbjeglice. 8.000 ljudi je dnevno tamo prolazilo, dolazili su vlakom, niko njih nije vidio. Svi su bili pogledani, nahranjeni, napojeni, evidentirani, eventualno pružena zdravstvena usluga. Dakle, naš Crveni križ, zahvaljujući ljudima, a tu bi posebno podvukao Slavoncima. Znate, Brođani su fenomenalni ljudi. Fenomenalni ljudi i milina mi je biti predsjednik Crvenog križa i to još iz Broda, baš zbog Brođana, a pogotovo zbog Slavonaca, da budem tako malo lokal patriotistički nastrojen. Zahvaljujući dobroti ljudi i organizaciji Crvenog križa, no i brojnih drugih organizacija, pomoć se i u ovom trenutku pruža stradalima u potresu. Crveni križ ostaje tamo s njima još dvije pune godine da ih hrani, raznosi hranu, odjeću, higijenu, školski pribor, obuću i sve drugo što im treba.
I za kraj vratimo se na početak priče. Ono što je Primariusu Jeliću odredilo profesionalni životni put, no i volontiranje u Hrvatskom crvenom križu je, kaže, čovjekoljublje, vjera u dobrotu ljudi koja ga do danas nikada nije napustila. Vidim zapravo da još uvijek dobrota pobjeđuje, samo ona je u drugom planu. Znate, ona nije tako atraktivna, a bude neko vrijeme, znate, ali globalno nije tako atraktivna, ali još uvijek dobrota pobjeđuje, jer dobri se ne guraju, da se pokažu, znate, dobri su samo zatajni. Zbog toga mislim da je to i pitanje opstojnosti cjelokupnog čovječanstva. Jer kad nestane dobrota, nestaće i ljudi. Znate. Jer dobar čovjek koji u sebi gaji čovjekoljublje je sretan čovjek. Znate, jer on sebe hrani dobrotom. Znate, on u toplini svoga srca ispunjava svoju dušu. Znate, i nema on drugih briga osim sreće. Ja sam napisao u mom jednom intervju, u životu treba znati brati sreću. Brati sreću znači uspjeti pomoći ljudima ako se zbog toga osjećaš sretnim. Znate. I ja sam tako i postupio u svom životu, brao sam svih ovih 62 godine sreću radeći aktivno na pomaganju potrebitim ljudima. Za svoj dugogodišnji humanitarni, zdravstveni i domoljubni angažman Josip Jelić do sada je primio brojna odlikovanja, između ostaloga i odličje reda Danice Hrvatske slikom Katarine Zrinske, te odličje reda Hrvatskog trolista za osobite zasluge stečene u ratu. Odlikovan je i redom kneza Trpimira s ogrlicom i Danicom za izniman doprinos u humanitarnom djelovanju prije, za vrijeme i nakon Domovinskog rata, promicanje moralnih društvenih vrednota te izgradnju i razvitak odnosa Republike Hrvatske s drugim zemljama.